Ovdje u Savudriji uz hrvatsko-slovensku granicu već 7. godinu u sklopu akcije Čišćenjem bez granica iz mora su smeće vadila djeca. Ove godine malim hrvatskim i slovenskim roniocima u čišćenju mora pridružila su se i djeca iz Ukrajine. Evo ovdje se nalazimo 3 dana u kampu Veli Jože gdje više od 60 djece i slovenski i hrvatski ronioci sudjeluju u jednoj velikoj ekološkoj akciji čišćenja podmorja, Čišćenje bez granica, 7. međunarodna dječja ronilačka ekopatrola koja se već tradicionalno provodi ovdje u Savudrijskoj vali. Cilj same akcije je podizanje razine svijesti o tome koliko je važno očuvati naše jadransko podmorje, te kroz brojne aktivnosti na moru koje smo radili tijekom ova 3 dana. Cilj je motivirati djecu na organizirano bavljenje tjelesnom aktivnošću. Priprema djece za uron počela je zanimljivim predavanjima poput onog o ronjenju pod ledom. Glavni izazov u ronjenju pod ledu definitivno je da nemaš otvoreno kao u moru ili u bazenu da možeš izroniti kad god hoćeš, već imaš rupe. I tu je prvenstveno da se moraš naviknuti na stres koji je izrazito velik ispod leda i da budeš što smireniji. Bilo je riječ o sigurnosti u samom ronjenju, u samom plivanju, kako spriječiti, što ne raditi, kako ulaziti u vodu, tako da smo ih upoznali sa time. Odaziv je bio vrlo dobar i interakcija između nas i djece je bila vrlo, vrlo dobra i to je ono što zapravo vam daje elana u onome što radimo. Potporu u opremi i ljudima pružila je civilna zaštita. Njezini instruktori stanke između predavanja iskoristili su za vježbe pod morem. Ovdje ima oko 40 ronioca iz Zagreba, Splita i iz Rijeke. Došli smo sa vozilima, došli smo sa vanjskom podrškom, imamo kvadove, imamo podvodne kamere, imamo ronilačku opremu, imamo glisere. Ovo je i trening, ovo je edukacija javnosti, djece, jer su oni učili djecu sigurno plivati, sigurno roniti, sudjeluju u ekologiji, a provježbavali su neke aktivnosti kao ronjenje u paru, ronjenje u liniji, ronjenje u mraku. Sve su to s obale gledala oduševljena djeca, koja su uskoro dobila priliku u kompletnoj ronilačkoj opremi i uz nadzor instruktora i sama zaroniti. Ovdje se nalaze djeca iz Ukrajine, pošto je i sama Ukrajina pogođena ratom. Zatim imamo djecu sa potresom pogođenog područja, područje Gline, Petrinje i okolnih naselja. Te imamo djecu iz natjecanja zagrebačkih škola. To su djeca koja su svojim trudom i zalaganjem na neki način se izborili za ovaj vrlo edukativan i poučan vikend. Mi smo iz Ukrajine, iz Lavova, Lviv. To je naš grad, a jako zanimljivo, jako interesantno i baš super, stvarno. Vidjela sam kamen, ribe. Super je bilo. Polako sam disala. Izronila sam školjke i bilo je jako lijepo. Htio sam isprobati ovaj način ronjenja s bocom i tamo kad smo bili pod morem, bilo je jako lijepo, mogla sam vidjeti stijene, čak i neke školjke. U početku zvuči jako strašno, pošto ima puno toga da zapamtiš i znakova sa rukama i onda onak imaš osjećaj kao da će ostati bez zraka i što onda? To ti je kao da obično roniš, kao inače samo sa više stvari na sebi, a pritisak ti jedino može smetati u ušima, ali sve ostalo mi je bilo jako fora. Gledao školjke i gledao šta se nalazi ispod mora. Na sigurnost djece pod morem pazili su i slovenski ronioci. Dobri su pod morem i treba ih je malo merkati i idemo na okoli malo i kar bojo dobri ronici. Želimo educirati naše mlade ljude, našu djecu, čak i djecu predškolskog uzrasta. Planiramo imati određene programe za njih, znači osnovnoškolskog, srednjoškolskog uzrasta, kako bi zbilja došli u poziciju da generacije koje dolaze iza nas preuzmu ovu našu prekrasnu prirodu onako kako smo je mi preuzeli od generacija koje su bile prije nas. Razvila se ekološka svijest ovdje u Savudriji i nakon 7 godina truda i upornog rada rezultati su itekako vidljivi. Uvjerile su se u to i djevojke iz Kuba Skenera koje godinama nadziru podmorje.
iznenađujuće dobro i vidi se da je zapravo ekološka svijest ljudi sve bolja, da se ovdje redovito čisti i da svake godine, obzirom da pratimo te akcije već nekoliko godina, sve bolje i bolje i to je lijepo za vidjeti. A lijepo je vidjeti da teritorijalne granice koje nas dijele, kada je riječ o ekološkoj svijesti i brizi za podmorje, u glavama mladih zapravo i ne postoje.